Zahvaljen Isus i Marija. Pozdravljamo vas, poštovani slušatelji, u još jednom izdanju emisije o liturgijskoj glazbi. Nalazimo se u vazmenome vremenu. Vrijeme je to koje se proteže od Uskrsa do Pedesetnice, odnosno do Svetkovine duhova. Možemo s pravom reći kako je to vrijeme koje odiše radošću. Za razliku od vremena korizme, koje je obilježeno postom, šutnjom, molitvom, izostankom glazbala, izostankom himna Slava Bogu na visini, nepjevanjem Aleluje, vazmeno vrijeme u sebi sadrži radost te vraća sve one elemente koji se crkva uzdržavala u korizmi. Kao vjernici znamo da ta radost proizlazi upravo iz najradosnije vijesti koja je odjeknula ovom zemljom, a to je doista uskrsnu Gospodin, njemu slava i vlast u vijeke vjekova, aleluja. Ova upravo pročitana vijest ujedno je i ulazna pjesma nedjelje uskrsnuća Gospodinova. Budući da je vazmeno vrijeme posebno vrijeme radosti, pokušat ćemo iz ulaznih pjesama nedjelja toga vremena očitati kakvom nas radošću želi zahvatiti slavlje crkve. Vazmeno vrijeme traje 50 dana. Kroz to vrijeme crkva svojim vjernicima navješta sve one događaje koji su se dogodili nakon Isusova uskrsnuća do njegovoga slavnog uzašašća na nebo i silaska Duha Svetoga na apostole i blaženu Djevicu Mariju. To vrijeme od 50 dana u sebi sadrži 8 nedjelja. Prva je dakako nedjelja uskrsnuća Gospodinova, a posljednja je nedjelja Pedesetnice, odnosno duhova. U jednoj od prijašnjih emisija, kad smo govorili o ulaznim pjesmama, rekli smo kako je zadaća ulazne pjesme oraspoložiti vjernike za slavlje koje se slavi, uvesti vjernike u ono raspoloženje koje nam se otkriva u dotičnom slavlju. Zato ćemo u današnjoj emisiji pogledati kako glase ulazne pjesme vazmenih nedjelja, kako bismo iz njih pokušali iščitati što nam crkva poručuje vazmenim vremenom. Sjetite se još, poštovani slušatelji, da smo govorili i o tome kako u jakim vremenima svaki pojedini dan ima svoju vlastitu ulaznu i pričesnu pjesmu. Tako je u svim danima došašća, u božićnome vremenu, zatim u danima korizme, te u danima vazmenoga vremena. Ipak ovdje nećemo analizirati sve te ulazne pjesme vazmenoga vremena, nego ćemo odabrati samo ulazne pjesme vazmenih nedjelja. Ulazna pjesma nedjelje uskrsnuća Gospodinova već je spomenuta, a glasi: doista uskrsnu Gospodin, njemu slava i vlast u vijeke vjekova, aleluja. Na samom početku vazmenoga vremena stoji izvor svega slavlja, početak sve radosti, a to je Kristovo uskrsnuće. Ono kao temelj stoji na početku uskrsnoga vremena, osvješćujući vjernicima kako nema istinske radosti izvan uskrsnuća, kako nema slave i vlasti iznad slave i vlasti uskrsnuloga Gospodina našega Isusa Krista. Uskrsnuće je temelj. Stoga je i slavlje nedjelje, kao slavlje Kristova uskrsnuća, temelj i nositelj čitave liturgijske godine, a trebalo bi postati i temelj i nositelj života svakoga pojedinoga vjernika i svake vjerničke zajednice. Nijedan drugi dan ne može zamijeniti nedjelju upravo iz tog razloga što u svakoj nedjelji svojim slavljenjem Euharistije očitujemo tu radosnu istinu, radosnu vijest: Krist je uskrsnuo. Druga vazmena nedjelja stavlja pred nas izbor dvije ulazne pjesme. Prva je iz prve Petrove poslanice. Kao novorođenčad, žudite za duhovnim, nepatvorenim mlijekom, da po njemu uzrastete na spasenje, aleluja.
Uzmemo li u obzir da se u slavlju vazmenog bdijenja na pojedinim župama vrši obred krštavanja odraslih osoba koje žele postati kršćani, onda ćemo lako odgonetnuti poticaj ove ulazne pjesme. Oni koji su tek kršteni, slični su djeci koja trebaju vodstvo, koja trebaju sigurnu ruku koja će ih povesti u život vjere. Taj voditelj je sam Krist. I upravo On svoje vjernike vodi i usmjerava sakramentima, svojom riječju, svojim tijelom. To je nepatvorena hrana, nepropadljivo mlijeko po kojim vjernici mogu uzrasti do punine Kristove, do zajedništva u nebesima, do spasenja. A to nam je spasenje omogućeno mukom, smrću i uskrsnućem našega Gospodina. O tome govori druga predložena ulazna pjesma. Osjetite slast slave vaše i zahvaljujte Bogu koji vas pozva u nebesko kraljevstvo. Aleluja. Onaj koji je u svojem životu osjetio istinski Božji dodir i koji s poniznošću susreće Gospodina u slavljenju sakramenata, taj svojim životom opjevava život s Bogom. Onaj koji je susreo Gospodina ne može ignorirati taj susret, ne može se zaustaviti, nego mora ići, mora drugima navijestiti radosnu vijest, baš poput učenika iz Emausa, koji su se morali vratiti učenicima u Jeruzalem kako bi im posvjedočili blizinu uskrsloga Gospodina. O tom nam svjedočenju pjeva ulazna pjesma treće vazmene nedjelje. Kliči Bogu sva zemljo, opjevaj slavu imena njegova, podaj mu hvalu dostojnu. Aleluja. Puna je zemlja dobrote Gospodnje, Gospodnjom su riječju nebesa sazdana. Aleluja. Ulazna je to pjesma četvrte vazmene nedjelje. Iskusivši otajstvo Kristova uskrsnuća i gradeći na njemu svu svoju vjeru i pouzdanje, hraneći se neraspadljivom hranom i svjedočeći svojim životom sraslost s uskrslim, vjernik tada može uvidjeti kako je zemlja puna dobrote Gospodnje. Unatoč svim nedaćama koje se pojavljuju na zemlji, unatoč svim negativnostima i zagađenostima, materijalnim i duhovnim, uvijek ostaje činjenica da su Gospodnjom riječju sazdana i nebesa i zemlja i da njegova dobrota ispunja svemir. Upravo ta istina nuka vjernika na pravedan i bogobojazan život, kako bi u svome srcu i u svemu svome življenju mogao osjetiti tu Božju dobrotu. Peta vazmena nedjelja svojom ulaznom pjesmom nam otkriva kako Bog ne zadržava svoju istinu i svoje spasenje samo za izabrane, nego ih proširuje na sve one koji žele i traže Boga. Tako ulazna pjesma stihovima psalma poziva: pjevajte Gospodinu pjesmu novu, jer učini djela čudesna, pred poganima pravednost objavi, aleluja. Najveće čudo jest čudo uskrsnuća. I ono nije objavljeno samo Židovima ili kršćanima, ono se objavljuje čitavome svijetu, a u svojoj objavi obuhvaća svakoga čovjeka. Njegova pravednost nije samo za neke, nego je za sve ljude. I Božje zapovjedi i Božji zakon vrijede za sve. Ulazna pjesma šeste vazmene nedjelje riječima Izaije proroka poziva sve vjernike. Ugodnu vijest oglašujte, neka se čuje, objavljujte do nakraj zemlje, Gospodin izbavi narod svoj, aleluja. Vjera se ne može zadržati u sebi. Vjera ima zajedničarski karakter. Uvijek upućuje na drugoga, da se svi ljudi spase i dođu do spoznanja istine.
a čežnja za spasenjem i nebeskim zajedništvom s Gospodinom nam je ponajbolje opisana psalmom 27. čija su dva retka ulazna pjesma 7. vazmene nedjelje. Slušaj, Gospodine, glas moga vapaja. Moje mi srce govori, traži lice njegovo. Da, lice tvoje, Gospodine, ja tražim. Aleluja. Gospodin sluša nas i u srcu nam progovara što je najvažnije u životu. Tražiti njegovo lice. A lice Gospodinovo, lice milosrđa, najsavršenije nam je objavljeno u osobi Isusa iz Nazareta. Zato nas crkva preko liturgijske godine želi uvoditi u otajstvo Krista, kako bismo, tražeći njegovo lice, slaveći sakramente, došli do punine i kako bismo konačno u slavi ugledali lice njegovo. U ovu potragu za Božjim licem ne možemo krenuti sami, oslanjajući se na svoje snage. Potreba nam je taj unutarnji glas Božji koji će nas usmjeravati i izgrađivati. Potreban je Duh Sveti, branitelj, voditelj, kojeg nam je ostavio Isus. Tako Sveti Pavao kaže Rimljanima, a to je ujedno i ulazna pjesma pedesetnice duhova zadnje nedjelje vazmenoga vremena. Ljubav je Božja razlivena u srcima našim po Duhu Svetom koji prebiva u nama. Aleluja. Potrebno je slijediti tu ljubav i slušati njezin glas, njezine poticaje, a najveći poticaj jest tražiti lice Božje. To je opis kršćanskoga života. Poštovani slušatelji, nadamo se da vam je koristio ovaj pregled ulaznih pjesama vazmenoga vremena. Njime smo željeli svrnuti pažnju na duhovnost toga vremena. Nadamo se da smo u tome i uspjeli. S vama su danas bili Mario Komadina i fra Zvonimir Pavičić. Mi vas pozdravljamo do sljedećega susreta, a vi ostanite i dalje uz program Radio Postaje Mir Međugorje.